Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Prošli policijski tjedan obilježili su ponovo alkoholizirani vozači. Zaustavljen njih veći broj, a policijska uprava u noći sa subote na nedjelju provela još jednu preventivno-represivnu akciju usmjerenu na ovu vrstu prekršaja. Alkohol je kumovao i u jednoj od prometnih nesreća, na sreću samo s materijalnom štetom, a krivac napuhao je čak 2,42 promila, te je vozilom upravljao s poništenom vozačkom dozvolom. Također stigli su i rezultati policijske roadpool akcije, to jest 24-satne akcije mjerenja brzine, koja je održana u petak. Policijski službenici su dakle provodili ju na teritoriju Policijske uprave Brodsko-posavske, ali ona se provodila i na teritoriju cijele Hrvatske, pa i u zemljama Europske unije. U akciji su bila uključena 33 policijska službenika, a bilo je pokriveno čak 62 lokacije na kojima su se mjerile brzine. Prilikom ove akcije zabilježeno je 158 nepropisnih brzina, s time da su čak izrečene 3 zaštitne mjere zabrane upravljanje motornim vozilima zbog prekoračenja brzina. U godini velikog jubileja 180. obljetnice rođenja sluge Božjeg Josipa Štadlera, prvog vrhbosanskog nadbiskupa rođenog Brođanina, u njegovu spomen domu u Brodskom Vinogorju postavljen je i Štadlerov muzej koji bi trebao biti i službeno otvoren. Spomen dom s muzejom u tri cjeline sadrži ono sve što odlikuje biskupa Štadlera, njegovo poslanje i dijela s kojima je ostavio neizbrisiv trag u crkvi u Bosni i Hercegovini. To je jedno zdanje sačinjeno od čiste ljubavi koje bi trebalo nas, sestre ponajprije, a onda i sve posjetitelje, podsjetiti na jednog divnog čovjeka koji je Bosni dao puno, puno, a u stvari u svom rodnom Brodu nije imao kuće. Turistička zajednica područja Slavonski Brod Posavina jučer je održala drugu sjednicu Skupštine na kojoj je jedna od tema bila izrada novog strateško-marketinškog plana razvoja turizma za slavonsko-brodsku destinaciju. Također, u programu rada turističke zajednice za ovu godinu su i aktivnosti na enološko-gastronomskoj ponudi u cilju privlačenja organiziranih turista. Jedan od predviđenih aktivnosti turističke zajednice u okviru područja politike istraživanja i strateškog planiranja programa rada izrada strateško-marketinškog plana za razvoj destinacije sa planom brendiranja za razdoblje do 2030. godine. Izrada ovog dokumenta povjerena je Zagrebačkom institutu za turizam. Ipak u tih 10 godina su se dogodile značajne i velike promjene na tržištu. Posebno ono što vidimo je jedan veliki zamah kako u razvoju ponude, tako u potražnji i veliki pomak prema održivom. Nevjerojatno je na kakav su način rukometaši Broda u posljednjem 18. kolu druge lige Istok poraženi u dvorani Vijuš od drugoplasiranog Borova. Brođanima je trebala pobjeda kako bi na ljestvici preskočile Lipu iz Lipika i Pakraca te drugu ekipu Osijeka koje imaju samo bod više od njih. S druge strane, Borovo ima veliku prednost u odnosu na treće plasiranog dok im vodeća Valpovka bježi nedostižna 3 boda. Naravno da su veći motiv i imperativ imali domaći koji su odigrali odličnu utakmicu, možda jednu od najboljih u ovoj sezoni. Šteta što rukometaši Broda protiv drugoplasiranog Borova nisu bili kompletni jer da jesu vjerojatno bi zabilježili pobjedu. Nisu bila oba vratara Ivan Rakić i Lovro Pejaković, pa je na gol morao mladi Kristijan Kešerac koji je sasvim dobro odradio svoj posao. Nije bilo niti prvog strijelca Josipa Sarića i drugog Marija Letića. Usko je izostao iskusni Ivan Rašić, stoga su za Brođane najviše potegnuli mladi igrači koji zbog svog neiskustva su pali u završnici, a to je Borovo iskoristilo i došlo do pobjede s 28-27. Zadovoljan sam, žao mi je eto, što su dečki stvarno su ono se trudili i odigrali možda najbolju utakmicu u sezoni i onda na takav način izgubiš. No, mislim, nije ti pravo nikad izgubiti, ali na ovakav način pogotovo. Evo, mogu samo dečkima čestitati.
Do kraja dana promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima, no i povremeno s kišom, a vjetar će biti slab do umjeren sjeverozapadni, prema večeri će okrenuti na sjeverni. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.